Zdravo ljudi i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati moju lepu kreaciju, policijski prevoznik zarobljenika. Ovo sam inače napravio od jednog sluban seta, policijski prevoznik zarobljenika. A sada ću da vam pokažem. Kao što vidite, ovdje napred imamo policijsku značku gdje piše polis. Ovdje gore imamo napis polis, piše polis. Tu imamo plava svetla, a tu su crvena. Tu imamo retrovizore i s jedne i s druge strane. Onda tu su jedna vrata, a tu su druga vrata. Sad ću da skinem krov, pa ćete da vidite šta ima unutra. Vidite ovdje, tu imamo kartu gdje pokazuje gdje se nalazi taj kriminalac. Ovdje isto ta karta, gdje imamo i kasetu i telefon. Onda tu imamo menjač, gdje je i volan. Vidite, sad ću vratiti krov. Ovdje nema ničega, ovdje unutra gdje je jedan prozor, a to je drugi prozor, jer ovdje prevoze zarobljenika, ali tu nema ničega. Inače ja imam dva psa i jedan sad baš laje, koji se zove Zara, pa smo zato pustili muziku da ne biste čuli psa kako laje. I to je to što se tiče ovog videa. Ako vam se video sviđa, lajkujte i zapratite me, a do tada zdravo i doviđenja.